Dragi gosti, predstavnici političkog, javnog i sportskog života, prijatelji radiotelevizije Herceg Bosne, dragi gledatelji putem malih ekrana, dobro vam večer i dobrodošli na predstavljanje monografije na Olimpu Herceg Bosne, monografije Herceg Bosanskog sporta. Monografija je napisana u 6 poglavlja na oko 600 stranica uz mnoštvo fotografija. Svako poglavlje predstavlja jednu županiju u kojoj su autori na sebi svojstven način pokušali predstaviti klubove i njihove rezultate, ali brojne pojedince koji su svojim angažmanom dali doprinos razvoju sporta na području Herceg Bosne. Na početku večerašnjeg druženja pogledat ćemo skraćeno izdanje dokumentarnog filma Asunción 96. U tom filmu govori se o jedinoj utakmici koju je reprezentacija Herceg Bosne odigrala protiv neke druge države. Na 25. godišnicu tog događaja na radioteleviziji Herceg Bosne prikazan je ovaj film, a večera ćete vidjeti njegovo 7-minutno izdanje. I s ponosom mogu kazati kako je autor ovog dokumentarnog filma moj kolega, prijatelj i večerašnji suvoditelj Albert Pehar. Takmicu s Paragvajem na Osvaldo Ardiljes. Preko njega smo Argentinca, što je neka igra u Totehemu, smo organizirali. Moram ovdje istaknuti da je glavni krivac za ovo gospodin Međugorac Branko, njegov prijatelj Ivica Lovrić, a jedina uloga Herceg Bosne, osim Saveza nogometnog, gdje sam ja bio dopredsjednik, je bila da ishodimo dozvolu da idemo u Paragvaj i moram ovdje istaći gospodina Anđelka Mikulića, koji je tada bio predsjednik Nogometnog saveza Herceg Bosne, da je savez donio odluku da možemo ići u Paragvaj. I nama je na početku, kad smo dobili tu informaciju da idemo, bilo malo nestvarno. Znači, jednostavno nismo vjerovali, sve nam je to bilo kroz maglu, ali je sreća, pa smo mi tad imali jednu, mogu reći, fantastičnu ekipu u Širokom Brijegu i ekipa Ljubuško, koja je bila stvarno odlična ekipa, tako da se složila jedna ekipa praktički bez treninga, ali smo bili kvalitetni igrači, mogu sigurno reći, i napravili dobru priču za sve ove godine. Uglavnom, bilo mi je drago, rekli su nam tako reći u utorak, u četvrtak idete u Paragvaj, isto kod da ćemo, ne znam nija gdje, tu blizu negdje, ono, idemo u Paragvaj. Poletili smo tamo, došli, da vam pravo kažem, nismo znali ni protiv koga igramo. Mi, kad smo došli, mislili igrat ćemo protiv nekih naših izbjeglica tamo. Kad na teren istečaše Čilaverta, Kunja, sve ovi što su poslije bili na svjetskom prvenstvu, što su ušli u četvrtfinale svjetskog prvenstva. Pa moram priznati da je to jedna respektabilna ekipa, sasvim od igrača Ljubuškog i Širokog, ali iz Mostara, Širokog Brijega, Tomislava, Livna, tako da su bili obuhvaćeni uglavnom svi onaj gradovi, gradići Herceg Bosne. Put do Paragvaja bio je dug. Trajao je skoro 48 sati. U nekoliko navrata se presjedalo, a sami sudionici mogli su vidjeti velike svjetske gradove. Put dug, a u putu se nije osjetilo nikakav težak put. Znači, išlo je se iz Dubrovnika za Rim, iz Rima za Madrid, iz Madrida za Buenos Aires, pa tek onda za Asunción, glavni grad Paragvaja. U sav taj dalek put, u sav napor, nijednog momenta nije nedostajalo vesele atmosfere u avionu i svi smo nekako sa velikim iščekivanjem čekali kad ćemo više doći u taj Asunción, da odigramo tu utakmicu, da vidimo nešto sasvim novo sve za nas sa terena Herceg Bosne, da dođemo na jedan velebni stadion. Paragvaj je u to vrijeme bio jedna od najsiromašnijih južnoameričkih zemalja. U glavnom gradu Asuncionu, gdje se igrala utakmica, živi skoro trećina ukupnog broja stanovnika Paragvaja, a službeni jezici u državi su španjolski i gvaranski. Kad smo sletili, kad je to masa novinara, TV kuća nas dočekala na aerodromu, onda smo shvatili kakva će to utakmica biti. Dakle, utakmica koju mi, vjerujem, niko od nas iz naše ekipe nije imao tako, sa toliko brojem gledatelja, sa takvom najavom utakmice i sve ono. Međutim, oduševljen, jednostavno oduševljen i jedva smo čekali istrčati na teren.
pošto su saznali kao da jedini ja znam priča španjolski jezik, ovako ko vi sada, neki 20 mikrofona ispred mene pitaju šta mislite o terenu, šta mislite, ja govorim, malo nam je visoka trava ovo, a oni tamo to objavili kao da je neka senzacionalna vijest. Te 1996. godine Nogometni savez Bosne i Hercegovine je bio na pragu članstva u Svjetsku federaciju. Nije bilo ni državnih obilježja, ni dresova za nogometnu reprezentaciju. Tadašnji članovi izabrane vrste Herceg Bosne ponijeli su jednu garnituru dresova koji su bili izrađeni po uzoru na dres hrvatske reprezentacije. U tim dresovima igrači su odradili zagrijavanje na stadionu te istrčali na teren prije same utakmice. Kako su dresovi paragvajske reprezentacije imali slične boje, Herceg-bosanski sastav morao je odigrati utakmicu u rezervnim dresovima domaće momčadi. Događanja na terenu, a svakako na tribinama, bila su u znaku domaćih igrača i navijača. Završilo je pobjedom Paragvaja 3-0, ali ekipa Herceg-Bosne zadovoljna je svojom predstavom. Sva tri pogotka domaćini postižu nakon prekida. Udarci iz kuta presudili su izabranicima Branka Međugorca. Uvijek sam volio igrati protiv nekoga ako zna igrati nogomet. Znači, nije bio problem da nikog drugog ne podcjenjuje, ali to su Gamara, Akunja, Šilaver, to su igrači koji znaju igrati nogomet. I protiv njih je bilo, kad izađete na takav stadion, na takvu podlogu, taki ambijent, jednostavno ne možeš odigrati slabo. Utakmicu koja je se kasnije ispostavila kao jedna povijesna za Herceg Bosnu, za Hercegovinu i za same nas igrače. Jedna izuzetna čast, jedno priznanje koje smo tek kasnije, što je vrijeme odmicalo, postajali svjesni da smo činili nešto veliko za Hercegovinu, za ovaj narod, za općenito Herceg Bosnu. Priznala nas FIFA, jel? FIFA nas priznala tu utakmicu, znači tek smo poslije mi bili svjesni šta smo odigrali i evo nakon ovoliko godina da se priča o tome i baš neki je ponos što sam eto bio dio te priče. Stvarno se lijepo prisjetiti, stvarno je jedan nezapamćen doživljaj. Odigrali smo tu prvu utakmicu za Herceg Bosnu. Mislim, prelijepo je bilo i dobro smo se proveli tamo i poslije utakmice. Eto, jedno kad smo otišli, bio je državni udar. Isti dan je bio i državni udar, kad smo mi otišli ujutro, bio je državni udar. Opet je vojska došla na vlast. Taj 21. travnja 1996. godine ostat će zapamćen kao jedina utakmica reprezentacije Herceg Bosne protiv neke druge izabrane vrste. Na ovoj monografiji radilo je 12 autora i preko 40 suradnika. Neki od njih večeras su s nama. Čast je i zadovoljstvo pozdraviti predstavljače monografije na Olimpu Herceg Bosne. Molimo da jednim pljeskom pozdravite Slavicu Karačić, glavnu urednicu monografije i ravnateljicu radiotelevizije Herceg Bosne. Pozdravit ćemo profesora doktora znanosti Marina Ćorluku, dekana fakulteta prirodno-matematičke odgojne znanosti Sveučilišta u Mostaru i recenzenta ove monografije. A s nama je jedan od autora, kroničar sporta, autor tisuća televizijskih i radijskih reportaža, urednik desetaka emisija, novinar Miljenko Karačić. A putem video veze s nama će biti Zlatko Dalić, izbornik hrvatske nogometne reprezentacije i autor osvrta monografije.
Dobar vam večer još jednom. Drago mi da ste večeras ovdje s nama kako biste nam predstavili ovo kapitalno sportsko djelo. Gospodine Ćorluka, krenut ću s vama. Vidjeli smo u ovom izdanju filma da ste bili u Paragvaju. Kako se osjećate dok ovo gledate i kakve uspomene imate iz tog razdoblja? Pa iz tog razdoblja moram reći da imam fenomenalne uspomene. Razmišljajući o događaju koji je se tada dogodio iz ove perspektive, mogu reći da sam sad ponosan što sam se bavio nogometom, što sam se bavio sportom i što je sport na neki način obilježio moj život. Ne mogu da se ne sjetim trenutka kada sam saznao tu vijest. Izlazio sam s terena u Ljubuškom i dočekao me na atletskoj stazi Mirko Škegro i kaže: Marine, hoćemo li igrati protiv Paragvaja? Kaže Mirko: kako misliš igrati protiv Paragvaja? Kaže on: Branko je došao i govori sredeće na utakmicu protiv Paragvaja. A destuširali smo se i sjeli u kafić, došao je Branko i kaže: termin je FIFA, slobodan je, Paragvaj se priprema za neko prvenstvo, imaju slobodan termin, možemo li tu uletiti ako smo spremni. Kako ćemo igrati, nemamo nikakve opreme, nemamo ni saveza, nemamo, mislim, nismo u tom trenutku ništa znali. Onda je Mirko rekao: ja se pobrinite za sve, ishodit ćemo dozvolu, i na brzinu smo se nekako organizirali i krenuli na put. Sve ostalo je povijest. A ono što nikad neću zaboraviti je kad smo sletili u Paragvaj, na njihov aerodrom bila je samo zemlja crvenica. Kad smo sjeli u autobus i krenuli prema gradu, to je bila prašina kao da smo u nekoj preriji. To nije ono što je ostalo. Onda smo došli u hotel i iz hotela kad smo krenuli za utakmicu, krenula je kolona ljudi prema stadionu. I svima nama je to bilo veliki šok, jer ovi svi ljudi dolaze zbog nas. Stadion koji prima 25 ili 30 tisuća ljudi bio je pun. Reflektori, trava, kao ono koju mi nikad nismo vidjeli. Pa je Tiki rekao: aj, nama je visoka trava, a trava se u nogometu ili se šiša da ide brže ili se pušta da bude malo veća, da bude sporiji teren. Ali mi smo prvi put bili na takvoj travi. Nismo imali priliku da gledamo na tu travi. Tako da nam je to bio jedan fenomenalan doživljaj. Osobno još imam, čuvam dres koji sam dobio tamo od njihovog jednog igrača, i evo sad ću ga sigurno uokviriti na zid. Do sad mu nisam predavao neku pažnju, ali izlaskom nove biografije sad ću ga uokviriti i staviti za zid kao jednu trajnu spomenu. Da. Ne znam sad neko njihovo ime, ne znam. Dobro, vraćamo se mi na monografiju. Ravnateljice, analizom sportskih rezultata Hrvata u Bosni i Hercegovini nitko se nije bavio na sustavan način. Evo, kako ste se odlučili na ovaj poduhvat? Pa, tu ste u pravu. Ljudi su se bavili analizama, ali te analize nisu stavljali na okup, kako da kažem. Nisu stavljali, nisu kreirali nešto od svega toga. Kad smo bili na pripremnom sastanku za monografiju, jedan od autora je kazao: pa mi 20 godina pričamo o ovome, i svi smo bili onako sa nekakvim osmijehom, ali moram priznat, na samom početku nije baš bilo obećavajuće. Složili smo se svi kako je projekt zahtjevan, kako je teško izabrati nekakav kriterij po kojem bismo išli raditi jednu takvu monografiju. Ali ono što je mene vodilo su bile dvije stvari. Znači, jedna ideja je bila ime Herceg Bosne. Mi to ime moramo staviti u kontekst sjaja i slave koje ono zaslužuje. A druga ideja koja me vodila je bila da mi isto tako moramo pokazati da jedan narod koji se u vlastitoj domovini ne može politički i društveno realizirati kako bi to bilo pravedno, kroz dimenziju sporta, koja ne poznaje ni unitarizam, ni separatizam, ni raznorazne probleme koji muče Bosnu i Hercegovinu, koji poznaje tablice, koji poznaje sportski moral i rezultate, pokazuje se ta jedna izvrsnost. I u stvari, svi ćete se složiti sa mnom da mi imamo na pretek izvrsnosti za pokazati. Puno smo puta se sastajali, razgovarali i u konačnici složili smo nešto što, sigurna sam, da je okupilo tu našu izvrsnost na ovih 624 stranice, jel' koliko precizno monografija broji. Moguće je
mogući su propusti, znači tko radi, taj griješi, ali prvenstveno želim reći da je ideja bila okupiti i pokazati sve sportske aktivnosti, da tako kažem, hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Nije nikako ideja bila prebrojavanje krvnih zrnaca, to sam već više puta rekla i medijima i sad govorim, ali kroz ove dvije početne ideje koje sam spomenula, mislim da smo, evo, u ovoj knjizi što vidite ispred nas, uspjeli to posložiti kako smo zamislili po prilici. Hvala vam, ravnateljice, za sad. Razgovor ćemo svakako nastaviti, ali nakon nastupa Klape Trebižat, koji će nam izvesti pjesmu Mi smo prvaci. Izvolite. Podižem grumen zemlje ponosne u ime svih naših žuljeva. Zemlja pamti sva naša leđa zgrbljena i molitve naših kraljeva. Jedan narod, jedna zemlja, jedan put, isti korak, ista nada, isti trud. Snaga je u svima, čeka vjekovima, nebo zna i pjeva sa nama. Mi smo prvaci, mi smo prvaci, sav ovaj sjaj i pobjeda i pehar naš, znam da vjedio je Bola. Mi smo prvaci, jedan narod, jedna zemlja, jedan put, isti korak, ista nada, isti trud. Snaga je u svima, čeka vjekovima, nebo zna i pjeva sa nama. Mi smo prvaci, mi smo prvaci, sav ovaj sjaj i pobjeda i pehar naš, znam da vrijedio je Bola. Mi smo prvaci, Hvala lijepa Klapi Trebižat, izborni hrvatske nogometne reprezentacije. Zlatko Dalić u svom životu bio je dio herceg-bosanskog sporta. Upitali smo ga kakve uspomene ima iz tog razdoblja i što ovakva knjiga znači za jedan narod. Hvala na pozivu i moja isprika što nisam večeras sa vama zbog drugih obveza. I usput bih čestitao autorici i svim autorima ove monografije koja je zaista jedna lijepa priča. Ja se rado odazvao pozivu da budem dio toga. Naravno da ja uvijek sa ponosom ističem i moje Livno i moje porijeklo i moj kraj od kud sam potekao, i mislim da isto je to važno u ovoj monografiji, da svaki kraj gdje živi hrvatski narod obznani i vidi što su napravili sve sportaši u našoj regiji. Mislim da je ova monografija jako, jako lijepa priča i može biti jedna velika inspiracija svim ovim generacijama koje dolaze, da kroz sport mogu ponosno i predstaviti svoj narod i napraviti velike uspjehe. Jer zaista
puno je velikih sportaša iz ove naše regije koji su dali veliki doprinos i herceg-bosanskom sportu i sportu u Hrvatskoj. Autor ste nekoliko tekstova u monografiji. Koliko ste osobno truda uložili u ovaj projekt? Pa ne puno. Počevši od 1974. pa recimo 10 minuta dnevno, sad to će preciznije matematičari izračunati. U svakom slučaju, pojedinačni trud nikoga od nas ne bi donio ovakav rezultat. Zapravo, zbroj radova više autora i upornosti trenerice donio je ovo djelo koje je sada pred nama. Za stvaranje ovakvog djela, odnosno jedne kronike sporta, čovjek treba voljeti sport. Živjeti sa sportašima, a mi smo eto imali privilegiju da živimo u jedno vrijeme kad je sport na ovim prostorima praktično bio na nuli, onda ostvario, ne bih kazao vrhunske, nego svemirske rezultate. Dakle, prije rata, odnosno u bivšoj državi, ovdje je uglavnom na ovim prostorima koje mi obrađujemo, bio amaterski sport. Ljude nosio jedan entuzijazam bez uvjeta, bez mogućnosti napredovanja poslije demokratskih promjena, odnosno stvaranje samostalne države i male sredine i neafirmirane sredine dobile su priliku da pod jednakim uvjetima se natječu, pod pravilima koja vrijede jednaka za sve, da pokažu svoju vrijednost. Kad hrvatskom čovjeku pružite takvu mogućnost, onda vrijeme je to pokazalo rezultat, odnosno uspjeh ne može izostati. Danas se možemo pohvaliti, dakle, od sjevera od Save do juga, do Neuma, do mora, da imamo klubove organizirane, uspješno ustrojene, uvedene u sustav natjecanja u svim sportovima i imamo sportaše koji su se izdigli i iznad ovih prostora. Dakle, pokazuju se i na svjetskim arenama, a nisu, evo kao što reče i gospodin Dalić, izgubili vezu sa svojim zavičajem s identitetom. Naravno da nije tih sportaša, onih koji su ovdje spomenuti i svih onih koji nisu, ne bi bilo ni ove knjige. Zato sam izuzetno zahvalan i čestitam svima koji su u teškim uvjetima organizirali sportske saveze u Herceg-Bosni, organizirali natjecanja u trenucima kad se s treninga odlazilo na dežuru tamo negdje da bi se branio svoj dom i čim bi prestala uzbuna za opću ili zračnu opasnost, ljudi se vraćali treninzima. Pošto smo ovdje u jednoj poprilično konzervativnoj sredini gdje je dugo vremena sport je bio privilegija samo muškaraca, ovaj put moram kazati da su i djevojke dale veliki doprinos razvoju sporta na ovim prostorima i mi smo se svakako potrudili da afirmiramo i taj doprinos i da pokažemo da je zapravo danas žena ravnopravna u sportu, da bilježi vrhunske rezultate. A na sreću možemo se i tim pohvaliti. Evo, to je ono najkraće. Ja se zahvaljujem svim svojim suradnicima, svima onima koji su omogućili i vama koji ste poduprli da ovakva knjiga ugleda svjetlo dana. Posebno zahvaljujem akterima na terenima, u dvoranama, u bazenima i drugdje koji su nam omogućili da zabilježimo lijepe trenutke. Hvala. Evo, lijepo rečeno, zahvaljujemo gospodinu Karačiću za sada. Gospodine Čorluka, što vi kao recenzent kažete o krajnjem ishodu ove monografije?
Pa moram reći da sam iznenađen. Prije svega iznenađen zato što nisam očekivao kad sam dobio materijal da će to izaći na ovako jedno briljantno djelo. Slavica zna i Miljenko da sam bio kritičan i da sam pokušao sa mnogobrojnim sugestijama jer nisam znao kako će ovo konačno izgledati. Ja sam imao neki svoj zamisao kako bi to trebalo. I kad sam vidio da to odudara od onog mog zamišljaja kako bi to trebalo izgledati, onda sam počeo raditi pritisak na Miljenka, na Ilju, na Slavicu, dajte da se sastanemo, dajte da to napravimo ovako, dajte. I evo, ravnateljica se dosjetila i sastavila nas na jednom sastanku na kojem smo dogovorili knjiga mora, monografija mora izaći. Predstavljanje mora biti 1.10. i ako treba raditi dan i noć, da se radi dan i noć, da se to napravi. Svi smo prionili svom poslu i moram reći da je Tanja bila ta koja je živcirala sve nas. Je li gotovo, je li gotovo, je li gotovo, po 50 poruka u 23 sata, u 1 sat u noći, pošaljite mi sliku, može li u drugoj rezoluciji, to je bilo nemoguće izdržati. Rekao sam, nikad više ne želim imati Tanju za suradnika. Ali isto tako, zahvaljujem se Miljenku koji je prihvatio sve sugestije, jer smo sjedili po kafićima, pričali. Ja kad sam dobio ovo da napravim recenziju, počeo sam najprije čitati tamo gdje sam ja bio sidonik, tamo gdje sam ja poznavao ljude, Grude, Ljubuški, Stolac, Livno, i onda sam vidio da nekih ljudi tu nema, pa sam pisao na papir, pa sam zvao Miljenka, treba staviti ovog ili onog, na takav način. I na kraju, kada sam imao priliku i čast da prvi dobijem iz Grafotiska ovu knjigu, jer mi je kolega Mladan Ćorluka, moj susjed, rekao, knjiga je oštampana, dođi prvi da nema niko da ti dobiješ. I ja sam došao knjigu, vidio i bio sam oduševljen. Odmah sam zvao Slavicu da to svoje utiske prenesem i sad mogu reći da sam stvarno zadovoljan, sretan i ponosan što je ovo djelo izašlo. I jako smatram da će ovi autori uspjeti i ovaj neki minimalni dio nedostataka koji smo mi svi uočili da ima, da ih ispravimo u skoroj budućnosti i da će ovo biti uz dopunjeno jedno izdanje, da će ovo biti jedna sjajna knjiga, jedna sjajna monografija koja će ostati za vijeke vjekova. Hvala vam za sad. Na početku smo kazali kako je na ovoj monografiji radilo 12 autora. Neke od njih smo snimili. Evo što je na temu monografije kazao Marko Knezović, popularni Čopo, novinar Večernjeg lista i autor tekstova iz Herceg-Bosanske županije. Sreća što znam neke ljude od ranije, pa su mi oni davali informacije, davali su mi neku literaturu, davali su mi pojedinosti. I tu je bilo puno ljudi. Dva glavna koji su bili, to je Miran Dalić, to je inače brat Zlatka Dalića, koji je, dok Zlatko nije postao izbornik, bio poznati od njega i bolji igrač bio. Mada je i Zlatko bio odličan igrač, sjeća ga se još kao dijete ovdje, igrao je kao pionir. Drugi je bio Mate Kelava, novinar, bivši vratar Tomislava, stalno u klubu i oko kluba, ne izlazi iz one gostionice gore na stadionu Tomislava, a onda on je dao tih sugovornika koliko mi je god trebalo i svi u sportova. Čovjek sve zna, tako da su mi njih dva najviše pomogli u tome što sam ja radio, prikupljao i tako dalje. Kao gospodin Knezović, pa smo morali upitati i gospodina Dalića, koji je bio bolji nogometaš u toj obitelji. Pa bio je bolji igrač od mene. Nisam ja baš bio neki sjajan nogometaš, neki veliki nogometaš. Ja sam bio borac, bio sam fajter i nisam nikad odustajao. Stoga nisam ni postigao neke značajne domete kao nogometaš i moja realnost je bila neki klubski nogomet. Jedan zahvalan klubski igrač, ali evo, moja borbenost, moja upornost je možda se meni isplatila, pa sam ja napravio veću karijeru od njega u tom segmentu, ali ja moram biti pošten, priznam da ja nisam baš bio neki sjajan nogometaš. Eto, odgovor od gospodina Dalića. Ravnateljice, evo, kako je tekao proces stvaranja monografije? Radio je veliki broj autora, a to će primijetiti i gosti. Sve oni imaju različit stil pisanja.
Evo, čuli smo nešto, rekao nam je gospodin Čorluka, nešto o zgodama i nezgodama koje smo imali tijekom prikupljanja materijala i tijekom tog nekakvog brainstorminga, znači slaganja, kako bi to sve trebalo biti, koje kriterije uzeti, kako posložiti, kojim redoslijedom posložiti. Ja sam kazala, to su ipak sportski novinari. Oni su autori, oni su svoje živote ugradili u prikupljanje materijala koje vi ovdje vidite. Oni svi imaju svoje osebujne stilove, posve različite. I nekako je bila ta ideja da zadržimo njihovo autorstvo u monografiji. Znači, nije to bio klasični monografski prikaz pa da imate tekst, materijal koji se onako sređuje, uređuje po nekim pravilima kako bi norma nekakva zahtijevala, već kažem, to je bio više, mislim, u konačni oblik je taj da su to autorski tekstovi i svaki od autora je svojim, kao što sam već rekla, osebujnim stilom pričao sportsku kroniku tih 30 posljednjih godina iz prostora, pokrivajući prostor koji su oni najbolje pratili i najbolje poznavali. U konačnici smo to oblikovali na ovaj način i ja svima kažem, nemojte samo gledati slike, čitajte. Sigurna sam da se na fotografijama svatko neće naći i prepoznati, zato što je ideja bila napraviti veću količinu teksta, dati informacije koje će nekad poslužiti možda za nekakvu nadogradnju, što će biti materijal koji će biti referenca za nešto. I sigurna sam da u tekstu kojeg ima prilično, ima dosta podataka i da su ti podaci kronike, kao što smo rekli, da oni imaju svoju svrhu i da zadovoljavaju ove moje dvije ideje sa samog starta koje sam spomenula. Kolega Karačić, u monografiji je uočljiv vaš osebujan stil. Ono što svakako trebam spomenuti, što trebaju naši gosti i gledatelji znati, je da ste vi u svaki napisan tekst imali i vlastite fotografije. Pa nekako je nepisano pravilo da je fotografija 1000 riječi. Prema tome, malo je meni lakše, ja ipak imam malo iskustva, dakle bolje je više fotografija, malo teksta, pa kad se zbroji to je mnogo. Pa evo, to je isto plod višegodišnjeg rada, prikupljanja dokumentacije, negdje tamo od 82. godine, služi se i fotoaparatom i to uglavnom bilježim sportske događaje, tako da nije problem, problem je bio iz hrpe tih fotografija probrati one koje su najprimjerenije, koje obogaćuju tekstualni dio i koje će obogatiti i cijelu monografiju, poštujući naravno i današnje kriterije kad su zahtjevi tehnike puno viši nego prije 20 ili 30 godina, ali najvrijednije su te stare fotografije, zapravo požutjele, iz kojih se mnoštvo toga može iščitati. Mi jesmo fokus stavili na ova tri desetljeća, 28 godina, da kažem, posljednjih, ali sporta je bilo i prije, prema tome zabilježili smo i te korijene. Hvala vam, Miljenko, nastavit ćemo kasnije. Vrijeme za još jednu video izjavu. Pogledajmo što o monografiji kaže još jedan autor, sportski novinar Nikica Šiljek. Ovih dana sam imao, kao što vjerujem, i puno vaših gledatelja priliku gledati jedan YouTube uradak u kome, ne znam točno kako se zove, ali jedan YouTuber opisuje Ljubuški pa govori o znamenitostima Ljubuškog. Spominje naravno kulu Hercega Stjepana Kosače, zatim ljepote Ljubuškog vodopad Kravicu, govori o duhanu, o muzeju duhana, čak govori o vinarijama koje su u posljednje vrijeme podigle u Ljubuškom i tako dalje. I kad me pitao jedan prijatelj, jel tebe ovo dobro, ja kažem odlično, samo nešto fali. Šta fali? Fali sport iz Ljubuškog, fali rukomet, a posebno fali izviđač. A da ta priča nije bez veze i da ima i tekako svoju osnovu, svoj temelj. Evo, ispričat ću vam samo jednu zgodicu. Naime, prošle godine sam bio u prilici da vidim na nekoj lokalnoj riječkoj televiziji preskonferenciju koju drže predstavnici rukometnog kluga Zamet iz Rijeke. Poznati kolektiv Rijeka je dala Džombu, Matoševića i tako dalje, da ne nabrajam brojne reprezentativce i odlične igrače.
i njihov predsjednik konferenciju započinje s riječima: ljudi, imamo tri reprezentativca Hrvatske više od Ljubuškog. Evo, gospodine Ćorluka, evo, Nikica Šiljeg je čovjek iz Ljubuškog koji prati sve sportove, između ostalog i rukometni klub iz Viđač. Radili ste u Ljubuškom kao profesor, igrali ste za nogometni klub u Ljubuškom. Moram se pohvaliti, zajedno smo igrali u Ljubuškom. Evo, čuli smo što za taj grad znače rukometaši koji ostavljaju trag na evropskoj i svjetskoj sceni. Pa svakako, Ljubuški je poznati sportski grad. Meni je drago da je izviđač nastavio tu tradiciju stvaranja dobrih igrača, međutim još bi više volio da se uključe malo i u druge sfere, da se uključe malo u menadžerske vode, tako da to mogu naplatiti. Koliko je meni poznato, iz Ljubuškog odlaze sve reprezentativci, a oni za to ne dobiju apsolutno ništa. Zato bih, ako ih ovdje ima, zamolio da se uključe u te sfere. Da ne odu uzalud. Da ne odu uzalud, da. A što se tiče nogometa Ljubuško, moram reći da je nogometni klub Ljubuški za vrijeme Herceg Bosne u tom periodu imao stalno pune tribine. S ponosom govorim da su sve utakmice u tom prvenstvu bile izuzetno posjećene. Čak više gledatelja smo imali u Herceg Bosni nego sada u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Apsolutno više, svaki stadion je bio pun. Gledajući sada slike svoje i prisjećat se tih dana, sat vremena pred početak utakmice, ljudi su Ljubuški dolazili na tribine. Danas toga jednostavno nema. Danas ljudi dolaze 2-3 minute prije utakmice. Vjerujem da će se to popraviti, jel? Brojni su nogometaši, ali igrači iz ostalih sportova, kao što je rukomet, košarka, tenis, igrali ili igraju za hrvatsku reprezentaciju, a vuku korijene iz Bosne i Hercegovine. BiH je mala država sa sjajnim sportašima. Pitali smo gospodina Dalića što misli, u čemu je tajna. Pa jednostavno, mi smo pobjednici. Ljudi koji smo talentirani, ponosni, prkosni i vrijedni, radni, jednostavno mi kad se nečega uhvatimo, bilo u sportu, bilo čemu drugom, mi to napravimo do kraja. I mislim da je to jedna vjera i odlučnost da se napravi rezultat, i to je taj naš neki mentalitet. Ne odustajemo, vjerujemo ono što radimo i na kraju mi uvijek ostvarimo ono što želimo, svoj zacrtani cilj. I mi smo rođeni pobjednici i to je dokaz puno, puno toga. Ja kad pogledam moje Livno koliko je učinilo za hrvatski nogomet, dva izbornika, Niko Kovač, moja malenkost, Davor Šuker koji je najbolji strelac bio svjetskog prvenstva i puno, puno drugih sportaša, zaista to možemo sa ponosom istaknuti. Jednostavno smo vrijedni, radni, borbeni, odlučni, talentirani i prkosni, mi se ne damo. U nastavku ćemo poslušati još jedan glazbeni broj, Klapa Trebižat. Izvešće nam pjesmu Boj, boj, pjesmu iz opere Nikola Šubić Zrinski i Ivana Zajca. Pa izvolite. U boju, boj, mači stoka, braćo, na dušma zna kako mremo mi. Grad naš već gori, stiže do nas sve žar, rik njihovori, bjesan je njihov jar. Ko požar taj grudi naše plante, utišar ih mača naši zve. Ko brata z brata, Zrinskog poljubte svi, za njim na vrata vjerni junaci vi. Sad, braćo, punimo puške, sad odzve se naše grodome, naša uvijek svoj s Bogom, odzvuti svud na te dušmani že prijeku i veću grob. Sveti trup zglada tvoj, al neće, za te siša kudoj se kreće, dome naši vjekom stoj. U boj, u boj, za dom, za dom, sad u boj, ma pakledna nožna diže svoj. No, vaj, dubaj, naš mal, al hrabar je broj, kod ko će ga stet smrt vragu smrt. Za Bogom bud, dome naš zauvijek svoj s Bogom, od sud i sud, na te duši.
prijeku i veću grom. Sveti srp spada tvoj, al neće, za te si šlanku boj se kreće. Dome naši vjekom stoj, u boj, u boj, za dom, sad u boj. Ma paklena nož najdiže svoj nož, ajdu baj naš mal, hrabar je broj. Tko, tko će ga smrt, smrt, vragu smrt. Mrijeti kolika slast, produšmaninu mora, on mora past. Hvala Klapi Trebižat, autor Dušan Musa, sportski novinar, također je u našu kameru kazao par riječi o monografiji. Evo što je rekao. Čapljina imala prvog olimpijca Bosne i Hercegovine uopće. Dakle, evo, tragajući za ovim radom, ja sam našao da je Spakić, Aleksa Spakić, Aleksandar Aleksa Spakić, bio prvi reprezentativac Bosne i Hercegovine, današnje Bosne i Hercegovine uopće. On je sudjelovao na olimpijadi u Parizu 1924. godine. Dalje, u specifičnost toga prostora može se unijeti i niz drugih zanimljivosti. Recimo, i danas na nogometnom terenu u Stocu, kad rade one nakon jesenske polusezone, prije proljetne, kad rade onu opravku terena, generalno, rekli bismo, generalni remont, vade još uvijek gelere od granata. Dakle, u takvim uvjetima oživjeti sport je zaista trebalo i volje, i snage, i entuzijazma, i želje, ne znam već kako bi to sve nazvao. Sport na ovim prostorima jako razuđen, tu imate sve od vaterpola u Neumu, pa recimo do konjičkog sporta u Čapljini. Dakle, to je zaista jedan širok dijapazon. Ravnateljice, iz izjave Dušana Muse čuli smo kako je prvi olimpijac područja Čapljine. Sigurna sam kako u ovoj monografiji ima još puno zanimljivosti koje možda široj javnosti nisu poznate. Pa sigurna sam da ima dosta zanimljivosti koje široj javnosti nisu poznati. Upravo je to jedan od motiva zašto smo radili okup, kako bi rekla, tih informacija malih i velikih na jedno mjesto. Sad pokušavam razmisliti što bi možda izdvojila. Sigurna sam da autori će možda malo više, možda će se lakše sjetiti nečega. Evo, na primjer, Široki brijeg, ja nisam znala, ali dobro, to što ja nisam znala ne znači da nije uopće poznato, ja nisam znala za postojanje nogometnog kluba Frankopan. Evo, ne znam, možda Miljenko ima malo više podataka, ali evo, meni je to bilo baš onako neka novina. I sigurna sam da kroz monografiju pronaći ćete, znači, sportove koji su vam svima dobro poznati, a i one možda malo manje poznate, odnosno i neke krajeve gdje niste znali da su toliko sportski ti naši krajevi. Evo, nadovezat će se naravno kolega Karačić, što bi gospodin Karačić želio istaknuti, a da javnosti je to manje poznato. Pa evo, recimo, košarkaški klub Makabi 2002. godine gostovao je u Širokom brijegu. To je bila jedna zahtjevna organizacija jer nakon događaja na olimpijskim igrama u Minhenu 1972. godine, kad su pobijeni njihovi sportaši, oni vode računa o svakom detalju prilikom gostovanja. Tako su postavili zahtjeve pred Široki, tako da je to zaista uključila se tu i država, bilo zahtjevno. Međutim, nas je sve ugodno iznenadilo. Poslije utakmice, kad smo dobili od predsjednika Makabija pismo u kojem stoji da Makabi u svojoj dugoj povijesti nije gostovao u manjem mjestu i nije imao veći doček. To je ovako priznanje nama ovdje u Hercegovini, u Herceg-Bosni, na gostoprimstvu. A Makabi je tada na svom memorandumu istaknuo 42 naslova državnog prvaka, 41 kup Izraela i 4 prva mjesta prvaka Europe. I onda smo mi razmišljali kako dostići Makabi.
I onda je Široki jedne prigode u sportskoj dvorani na Pecari istaknuo svoje trofeje, odnosno trofejne zastave. 11 zastava državnog prvaka BiH, 9 kupova i još 5 naslova prvaka Herceg Bosne i 8 kupova. Makabi je nakon 10 godina opet došao Široki, ljudi kad su vidjeli nisu mogli vjerovati. Tako da eto, imamo svi mi čije podići, to je jedna zanimljivost. I ovo što je Marin kazao, evo tu se malo uspjelo, poslije te utakmice Širok je prodao košarkaša Planinića Makabiju za dobre novce. Hvala vam kolega. U nastavku ćemo pogledati što su u povodu predstavljanja monografije na Olimpu Herceg Bosne kazali novinar i sportski djelatnik iz Orašja Iljo Dominiković, te sportski novinar Večernjeg lista iz Mostara Matej Damjanović, također autori monografije. Na početku pisanja teksta o sportu Posavske županije, što sam dobio zadaću po pitanju ove monografije, imao sam dva ključna problema koje sam trebao odmah u startu razriješiti, a to je kako predstaviti odbojkaški klub Napredak iz Odžaka, koji je po svim mjerilima najuspješniji hrvatski odbojkaški klub u Bosni i Hercegovini i bio je dvostruki prvak države i brojni osvajač, brojni turnira, natjecanja u kupu i njegovi su rezultati kako pojedinačni sa brojnim reprezentativcima i poznatim trenerima. Međutim, klub je u međuvremenu bio ugašen i trebalo ga je prikazati u jednom obliku. Drugo pitanje je bilo kako predstaviti hrvatski nogometni klub Orašje, koji su tada imali vrlo dobar plasman u prvoj ligi federacije, a poznato je da su bili osvajači kupa Bosne i Hercegovine, 3 puta osvajači omladinskog kupa Bosne i Hercegovine, 9 sezona su igrali u premijer ligi, isto tako dali brojne reprezentativce i poznate igrače. Klub iz Orašja je preko noći ugašen, tako da je jedan od najuspješnijih sportskih kolektiva u Posavini prestao sa radom. Kada se završavala ova monografija, Zrinski je, koji sam ja između ostalog radio, još neke dijelove iz mostarskog sporta, Zrinski je igrao ove evropske utakmice, dvomeč sa Slovanom i svi smo se nekako nadali, baš u tom momentu kad se monografija završavala, da ćemo imati, ubaciti taj još jedan povijesni detalj, sve je bilo na stand-by-u zbog toga, međutim ovaj put Zrinski to nije uspio, nadam se da ćemo u nekom drugom proširenom izdanju monografije imati priliku pisati o Hrvatskom športskom klubu Zrinski kao prvom klubu koji je ušao u grupnu fazu nekog evropskog natjecanja. Evo samo ću se nadovezati na Ilju Dominkovića, Napredak iz Odžaka, odbojkaški klub, ponovno je počeo s radom, nadam se tako da će biti i sa nogometnim klubom Orašje. Evo, gospodine Ćorluka, upravo sam to htio vas pitati, čuli smo razmišljanje o dva kluba, Zrinski koji je ostvario najveći uspjeh i Orašju koji se nažalost ugasio, kako vi to komentirate? Pa prije svega žao mi je što je sport Orašju nema financijsku podršku da dolazi do takvog gašenja i smatram da to svi mi trebamo popraviti, da svi trebamo imati odgovornost, svi trebamo dati svoj doprinos da se sport u svim krajevima gdje žive Hrvati dovede na jednu pristojnu razinu, da djeca imaju pravo i uvjete za trening i da postižu i da im se moguće postanje dobrih rezultata, jer je to na ponos svima nama. Što se tiče nogometnog kluba Zrinski, prije par godina sam dao jedan intervju koji se mnogima nije svidio i rekao sam ovako, u Bosni i Hercegovini, Hrvatima u Bosni i Hercegovini treba jedan klub koji će biti Al Parije, Hajduku i Dinamo. Ne trebamo se dijeliti, trebamo udružiti sve svoje snage, bilo to znanja, bilo to financija, kako bismo ostvarili ovo što vi sada govorite, plasman u grupnu fazu bilo kojeg natjecanja. To zahtjeva i znanje, i financije, i uvjete. To je jednostavno ovakav veliki broj klubova Premier ligi, po mom mišljenju, nije moguće da se ostvari. I ponovo bio uvijek bio za ideju da Hrvati u Bosni i Hercegovini imaju jedan klub koji će prezentirati na vrhunskoj razini sport cijele države, a pogotovo nas Hrvata koji ovdje živimo. Nadovezat ću se i ja kratko na ovu temu. Dakle, s jedne strane uspjeh Zrinskog, s druge gašenje Orašja, a postoji i drugi klubovi koji jedva preživljavaju, imaju financijskih problema, posebice nakon pandemije koja je ostavila traga i na sporta i na publiku bez koje sporta nema. Upitali smo gospodina Dalića koja bi bila njegova poruka na ovu temu.
Pa ovo što je napravio Zrinski, pogotovo u prošlom prvenstvu sa velikom razlikom i toliko kola prije kraja, osigurao prvo mjesto, je sjajna stvar. I ove njihove dobre utakmice u Europi, dobri rezultati, nažalost zadnja minuta je presudila, su velika stvar za sve Hrvate u Bosni i Hercegovini, jer rade sjajne stvari. I to je onaj jedan pozitivan primjer koji traje i dalje i ja bih želio da on to nastavi i dalje. I uspiju se ovim nakanama. I jedna zaista priča koja to tako nije lijepa, da se jedan klub ugasi koji je dao puno i dobrih igrača i koji je dao i osvojio neke trofeje. Nažalost, to je ta naša zbilja, neimaština i nedostatak novaca, sredstava, da se to sve skupo održi. Slična situacija je svugdje, velika je borba oko toga. Sport je zaista čini velike, velike stvari i u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini. U Hrvatskoj znamo koliko sportaši čine za Hrvatsku državu, ali nažalost to nije popraćeno adekvatno kako treba sa tim financijskim sredstvima i to je taj problem, infrastruktura. I svi se čude u cijelom svijetu što mi sve radimo i napravimo u sportskom planu, a sa uvjetima koje imamo zaista to je nešto fantastično. Hvala lijepa gospodinu Daliću. Na sudjelovanju želimo mu puno uspjeha na svjetskom prvenstvu. Pa evo, ja bih zaista želio sve pozdraviti i prisutne i sve u Herceg Bosni. Znam koliko strepnje, koliko emocija, koliko veselja prate Hrvatsku nogometnu reprezentaciju, kako navijate, koja ste nam podrška. To je zaista sjajno i hvala vam na tome i tako nastavite i dalje. A ja se nadam da ćemo mi učiniti sve da u Katar, učinit ćemo sve da u Kataru na svjetskom prvenstvu ponovo hrvatski narod učinimo ponosima, da ga ponovo ujedinimo, da ponovo pokažemo veliko zajedništvo. A ono što je sigurno, mi ćemo ići u Katar napraviti jedan dobar rezultat, ali naravno bez velike euforije, bez nekakvih velikih priča, nego skromno, lagano, polako, tiho i napraviti rezultat. Htjeli bismo čuti još nekoliko riječi od čovjeka koji je pružio moralnu i svaku drugu potporu ovom projektu, a u monografiji je napisao pogovor ili, kako smo naveli, umjesto zaključnika, predsjednika, gospodina doktora Dragana Čovića. Hvala vam lijepo. Pa prije svega da se zahvalim vama koji ste danas predstavili ovu monografiju Olimp, sport i Herceg Bosna kad se povežu na ovih 620 strana. Što o tome mislim, ja sam zapisao, to vam neću govoriti jer to je bilo bespredmetno, to možete pročitati, pisao sam svojom rukom od srca, jer kad me Slavica pozvala da komentiramo ovakvu jednu mogućnost, to smo svesrdno svi podržali i danas ispred sebe imamo jedno izuzetno djelo, ja bih rekao, koje možemo baštiniti po puno stvari. Ali sad kad čujem i ovo sve od drugih autora, pa i recenzenta Marina koji je rekao nekoliko stvari, naravno Miljenka ovoga, onda bi ja kazao nešto na kraju otprilike ovako. Sport ima jedno svoje posebno mjesto u društvu. Šta znači za naš narod, mislim da je suvišno govoriti. O sadržaju monografije i poglavljima, kako smo mi to napravili također, ja neću pretjerano opterećivati bilo koga, ali nekoliko riječi koje su ovdje kazane ukazuju u kojem vremenu mi živimo. Miljenko je na početku rekao, imao je neke slike žute ili kakve već, što znači da je vrijeme potrošilo, izlizalo i tako dalje. A ova monografija nešto kraća od 30 desetljeća sa aspekta podataka koji ćete naći ovdje. E sad vidite kako se tehnologija mijenjala, nalazimo se na našem sveučilištu, pa rektor je osigurao da upravo u ovom jednom predivnom ambijentu možemo predstaviti ovu monografiju. Prvi dani koji se spominju ili prvi rezultati sporta u monografiji po našim županijama, tada nije postojao mobitel, to trebate znati. Jeli? A da ne govorim šta smo drugo imali. A pogledajte kako danas razmišljamo o sportu. U monografiji naravno nije spomenut e-sport, a za 10 godina u jednoj novoj monografiji vjerojatno ćemo najviše pričati o e-sportu. Tako da jednostavno s te strane vodimo računa. A ono što je rekao Marin kad je u pitanju novaci, kad je u pitanju odlasci igrača i tako dalje, to evidentno pokazuje sada jedan drugi raspon. Ambijent u društvu u kojem se mi nalazimo, jednostavno postoji po znacima navoda, a obrađeni su i veliki i mali sportovi. Jedan od velikih sportova kojeg je Zlatko predstavljao ovdje sad o odlasku, evo, ili o skorom odlasku u Katar, ima za sebe vezano jako puno onoga što se zove marketing, što se zove potpora i tako dalje, ali zbog toga vjerojatno pate i mnogi mali sportovi, zato mi je drago da u ovoj monografiji su sagledani skoro svi oni do koji ste mogli doći vi kao autori. I to je po meni jedna posebna
vrijednost ove monografije. Ja sam siguran da u ovih 3 desetljeća napravljeno je bar jedno 200 teniskih igrališta u prostoru gdje mi živimo. A mi živimo, pazite, na nekih 51 tisuće kvadratnih kilometara, od toga područja Herceg Bosne ne obuhvata više od 1/4 tog prostora. Za to vrijeme napravili smo, ja mislim, jedno 20-ak sportskih školskih dvorana. Istina, nismo još završili gradonačelnićevu Mostaru i kao i bazen, ali sigurno ćemo brzo završiti jer to se pokrenulo. Što znači, mi intenzivno ulažemo, ali i prirodne ljepote koje imamo, koje sam sad gledao ovdje pa nas lijepo posjete, mi imamo mogućnost u tako malom prostoru razvijati zimske sportove. Također, 10-ke staza smo napravili skijaških koji se mogu koristiti u različitim čak evropskim takmičenjima na prostoru koji mi danas obrađujemo kao prostor sporta na Herceg Bosni. Plivsko jezero, Ramsko jezero na kojem imamo ove vodene sportove, pa evo sve do Neuma, da ne nabrajam dalje. Čini mi se da primjer gašenja, recimo Napretka u jednom trenutku kad je pitanje Odžak ili, ne znam, Orašija kao nogometnog kluba, tamo je odbojka, ovamo nogomet, samo govori o tim odnosima u sportu. A opet pogledajte tu tehnologiju, kako je izgledao nogomet prije 30 godina, kako izgleda danas. Je li neko mogao zamisliti da će neko zaustaviti nogomet u tog, pa nešto kontrolirati, povjeravati koji kakvim sredstvima i gledajmo kako će to dalje ići. Mi se to samo trebamo prilagoditi. Kao malobrojan narod, ja sam uvjeren da ste vi napravili odličnu stvar. Neki će biti ljubomorni jer sport sad sobom vuče emocije, rivalstvo, odnose koji, ja sam siguran da će Denis i Danko, tu je negdje, vidio sam ga u 120 godina Zrinskog, napravi siguran svoju monografiju obitelj Zrinskog. I mnoge druge monografije koje će potaknuti se na ovakav način, ali ono što je najvrijednije, ne smije se nama desiti, recimo da u Mostaru smo, mi istupimo u košarci iz lige ili razmišljamo te u rukometu, ovo govorimo obitelj Zrinskog, a s druge strane imamo puno toga što možemo razvijati da bude nama svima na ponos. Tako da ne spominjem jedan sport koji je ovdje spomenut, jer ih možemo sad na desetke spominjati, od onih dvoranskih do ovih, ne znam, nogometnih, visoke trave u Paragvaju, a znate vi dobro kako su naša nogometna igrališta izgledala i koliko smo imali nogometni premijer ljagaša, ako se sad sjetimo ovih 20 godina, od Orašija koji je ugašen, ne zaboravimo, prvoligaš je bio u Jajcu, bio je u Vitezu, bio je u Ljubuškom, bio je u Čitluku, evo sad imamo Pošiću, da ne zaboravim Čapljinu, ne znam, Mostar Široki, naravno ne treba na poseban način naglašavati. Znači, taj sport moramo nekako mi osmisliti ovdje, a da se sportovi, odnosno klubovi gase, nije do sportaša, nije do mladih ljudi koji imaju ambiciju i kojima mi stvaramo svojevrsnu, ne znam, kulturu života ovdje, ali Marin je i osoba koja je zadužena na ovom sveučilištu da odgaja i one koji trebaju odgajati sportaše. Tu treba usto imati menadžere, jer ako nemate menadžere, ako nemate one koji znaju to organizirati, onda se glase sportski klub, pa čak i oni najuspješniji. E da nam se to ne bi dešavalo za neku novu monografiju, prije svega očuvajmo naše saveze Herceg Bosne. I rukometni savez Herceg Bosne, i skijaški savez Herceg Bosne, da vam ne braja dalje saveze Herceg Bosne, ovdje su spomenuti u svojevrsnom obliku. Na nama je svima koji smo danas ovdje da potaknemo razvoj sporta, jer ima jednu izuzetnu ulogu u životu svakoga od nas, a posebno za hrvatski narod kao malobrojan narod znači nešto u emotivnom smislu. Istina, mi to samo naglasimo kad gledamo nogomet ili košarku ili rukomet, pa kad to dođe do one ekspanzije ideja kakve ih imamo zadnjih, ne znam, par godina, kada je Hercegovina ili hercegobosanski prostor dao, ja mislim, jedno 50-ak najuglednijih sportaša i u košarci, i u rukometu, i u nogometu posebno, da ne kažem, ali ne zaboravimo borilačke sportove, imamo prvake Evrope upravo iz ovog našeg područja i da ne nabrajam dalje, zapetljaću se. Međutim, Marine, Tanja mi je negdje sakrila se ovdje. Tanja, nemoj ti nikad odustati. Budi čangrizava, navali stalno i to će dati rezultate ne samo u sportu, nego na osnovu takvog rada, koliko god bo to možda izgleda ovako provokativno, dobit ćemo mi mnogo novih monografija koji će osvjedočiti o nama kao ravnopravnom narodu na ovom prostoru. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa gospodinu Čoviću. Radio televizija Herceg Bosne zahvaljuje se svim sudionicima u ovome projektu. Prije svega hvala autorima na nesebičnom zalaganju i naporu koji su uložili. Hvala i svim suradnicima koji su spomenuti u impresumu. Hvala Misijani i Željki za lekturu i korekturu. Hvala Shiftu
za izvrsno grafičko oblikovanje. Hvala Grafotisku na izvrsnom radu. Hvala Sveučilištu Mostaru što su nas učinili domaćinima u njihovom velebnom ovome izdanju. Hvala osnivačima radio televizije Herceg Bosne, općinama, gradovima i županijama, srvatskom većinom. Hvala Herceg-Bosanskoj, Zapadno-Hercegovačkoj, Hercegovačko-Neretvanskoj, Srednje-Bosanskoj i Posavskoj županiji koji su pomogli da ova monografija ugleda svjetlo dana. Hvala i vama, dragi gosti, što ste došli na predstavljene monografije na Olimpu Herceg Bosne, knjige koje je cilj da se od zaborava sačuvaju sportski savezi, klubovi i njihovi rezultati, kao i pojedinci koji su stvarali sportsku povijest hrvatskog naroda u posljednjih 30 godina. Monografiju na Olimpu Herceg Bosne danas možete kupiti po promotivnoj cijeni od 100 maraka na ulazu. Nadamo se kako će ova monografija biti snažna inspiracija nadolazećim generacijama da na isti način, skromno, ali ponosno, predstavljaju svoju obitelj, mjesto, grad, širu zajednicu i narod. Klapa Trebižat izvešće nam pjesmu Lijepali se, čime zaključujemo formalni dio ove večeri. Hvala još jednom svima na dolasku i sudjelovanju. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Sve vas ovdje prisutne pozivam da ostanete na druženju. Hvala, lijep pozdrav. Lijep pozdrav. Stope rodnog kraja i narodnih običaja, prepoznat ljepotu tvoju, što probrudi ljubav moju. Kad sam s tobom, srce moje kuca jače, veliko je, veliko je. Oj, Zagoro, lijepali si, Slavonijo, zlatna ti si, Herce Bosno, srce ponosno. Dalmacijo, Dalmacijo, more moje, jedna duša nas dvoje, pozdravi ko velebita di. Pozdraviko, velebita diko. Kad Neretva moru krene, ti se sada sjeti mene, mojoj pjesmi budi tema za sve one koji nema. Ajde Istro i Zagorje, podignimo sve tri boje, zagrlimo se pred svima, neka vide da nas ima, da nas ima. Oj Zagoro, lijepali si, Slavonijo, zlatna ti si, Herce Bosno, srce ponosno. Dalmacijo, Dalmacijo, more moje, jedna duša nas dvoje, pozdravi ko velebita diko. Pozdraviko, velebita.